Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Nezapamćena tragedija u Beogradu potresla cijelu regiju. Od 7 ozlijeđenih osoba, 2 su i dalje u kritičnom stanju. U Srbiji od petka trodnevna žalost. Građani se u suzama okupljaju ispred osnovne škole, pale svijeće i ostavljaju cvijeće. Uživo smo u Beogradu. Ovo se zaista ne može da opravda ni sa kakvim razlozima, ni postoji. Nijedan, kako ministar kaže, prvi, drugi, treći, deseti krug, ne znam, nekakvih aktivnosti koje su sprovedene, a to se desilo. Ja se iskreno nadam i verovatno svi ljudi na cijelom svijetu da se ovakva stvar nigde više neće ponoviti. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ovo. Koliko su sigurne škole u Hrvatskoj? Jesu li naoružani zaštitari rješenje za nasilje? Stručnjaci kažu, temelj svega je obrazovanje i dostupna pomoć. Raste val nezadovoljstva, medicinske sestre drugi dan za redom u mirnom prosvjedu. Suci od ponedjeljka u bijelom štrajku. Hoće li ti potezi opet dovesti premijera za pregovarački stol? Treći dan potrage za omaškim nestalim ribarima. Na ekosonderu policijskog broda uočeno nešto što bi moglo biti na dnu mora. Na lokaciji su ronioci. Nastavljaju se siloviti napadi na Kijev i Odesu. Na jugu stanovnici napuštaju Herson. Partizan večeras u 20:30 protiv Real Madrida igra četvrtu utakmicu u sklopu četvrtfinala Eurolige. Srbija, ali i cijela regija i dalje u šoku zbog nezapamćene tragedije koja se jučer dogodila u jednoj osnovnoj školi. Pretužne slike stižu iz Beograda. Mnogobrojni građani se cijeli dan okupljaju i izražavaju sućut za 8 ubijene djece i zaštitara koje je počinio 13-godišnji dječak te škole. Liječnici se i dalje bore za živote još 2 djece koja su bila meta smrtonosnog pohoda. Rijeka ljudi slila se na beogradske ulice. Tišinu koja vlada gradom prekidaju zvukovi jecaja i plača. Prizori diljem Srbije slamaju srca. Par baletnih cipelica obišenih na ogradu škole sada tek podsjeća na neostvareni san jedne od 7 djevojčica koja je u srijedu usmrtio 13-godišnjak u osnovnoj školi Vladislava Ribnikara u Beogradu. Uz njih ugasili su se životi jednog učenika i zaštitara škole koji je za učenike prema ostavljenim porukama na ulicama Beograda heroj. Prijatelji, obitelji i građani stradalima dolaze odati počast. Poželjela bi da se nikom to više ne desi i da se nikad nikom ništa ružno ne desi. Jako nam je teško, ovo je teško podneti. Svaki normalan čovjek ovo ne može lako da podnese. Ja sam prosvjetni radnik i evo sad upravo idem u školu. Potresena sam kao ljudsko biće. Jučerašnji naredni dani su najtužniji dani koje sam ja i u svojoj karijeri kao ljudsko biće doživjela. Škola je institucija gdje to ne smije da se desi i djeca jednostavno ne smiju da budu na taj način ugrožena život. Ovo je strašno. Strašno. 8 djece, pitanje i ovo ostalo što će biti. Tuga jedna velika. Na mjestu tragedije u srijedu bilo je najmanje 11 kola hitne pomoći, a u bolnicama se trenutačno oporavlja 6 učenika i profesorica. Prema posljednjim dostupnim informacijama u kliničkom centru u Beogradu, 2 su učenika i profesorica van životne opasnosti, a 4. pacijent koji je bio najteže ranjen podvrgnut je 2 operacije. Operisali su ga grudni hirurzi, pa poslije toga spinalni hirurzi, ortopedi. Njegovo stanje moramo još uvijek da kvalifikujemo kao kritično, mada je on potpuno budan. Ova 2 dječaka sa prostranim ranama donjeg ekstremiteta su stabilna, dobra, primaju antibiotsku terapiju, oni su, da kažem, lakši pacijenti. Devojčica koja je jučer operisana kao hitna zbog povreda glave je vitalno ugrožena, u kritičnom stanju, rade lekari sve da održe
u životu, ali jako, jako teško opšte stanje i vitalno je ugroženo. Brojni građani pokazali su suosjećanje sa žrtvama, pohrlili su na darivanje krvi pa su satima čekali u redovima kako bi pomogli unesrećenima. U ovoj sali je bilo skoro 500 ljudi koji su dali krv. Mi smo zbog toga otvorili i još dve sale, improvizovali da bismo ubrzali rad i pomogli ljudima da manje čekaju. Od jutra se sigurno 200 ljudi dalo krv i verujemo da će do kraja dana dolaziti još. Većina učenika i profesora dan je provela na mjestu tragedije. Ista situacija očekuje se kada upreko prvog dana trodnevne nacionalne žalosti zbog masovnog ubojstva učenici neće biti u klupama. Prosvjeta je zanemela, tako da će sutra na trgu se pojaviti ljudi koji će iz pijeteta prema žrtvama se pojaviti tu i neće biti znači nikakvih govora, bit će znači samo muk i neverica. U petak je zakazano saslušanje oca dječaka koji je pucao na školske kolege. Za kazneno djelo prijeti mu od 2 do 12 godina zatvora. 13-godišnji dječak se pak nalazi u psihijatarskoj ustanovi, a građani od ministra obrazovanja Branka Ružića traže ostavku jer smatraju da ima moralnu odgovornost zbog nezapamćene tragedije u povijesti Srbije, dok iznošenje detalja oko tragedije od strane Aleksandra Vučića i dalje nailazi na brojne osude. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Vidjeli smo na tisuće građana oprašta se od svojih malih sugrađana. U međuvremenu pristižu i novi detalji o maloljetnom ubojici. Mi odlazimo uživo do Jelene Mirković koja je ispred jedne bolnice. Jelena, koje su posljednje informacije vezano za ozlijeđene? Poslednje informacije o zdravstvenom stanju povređenih koji se nalaze u urgentnom kliničkom centru Srbije čuli smo jutros. Konkretno je o tome govorio direktor klinike i kako je rekao, četvoro ranjenih, troje je u dobrom stanju. Oni su stabilno komunikativni i sa njima lekari razgovaraju. Više detalja za sada ne znamo. O te jutrošnje izjave više se nisu oglašavali ni lekari, ali ni sam direktor klinike. Ja sam u više navrata pokušala da stupim u kontakt sa njim, ali on ne odgovara na pozive i poruke. Dakle, posljednje informacije o zdravstvenom stanju povređenih koji se nalaze u urgentnom centru čuli smo jutros. Kada je reč o povređenima koji se nalaze u dečjoj klinici u Tiršovoj, od troje učenika koji se tamo nalaze, jedna devojčica je u jako teškom stanju. Kako je direktor klinike objasnio, ona ima ozbiljne povrede glave i životno je ugrožena. Ona je juče operisana i njen postoperativni oporavak se i dalje prati. Za sada nema informacija da li će biti još nekih operacija. Dakle, to je sve što za sada znamo kada je reč o zdravstvenom stanju povređenih. Podsjetit ću da je u jučerašnjoj pucnjavi koja se dogodila u osnovnoj školi na Vračaru, koja se nalazi u centru Beograda, život izgubilo 8 đaka i čuvar. Za sada nema ni preciznih informacija o tome, bar ih ne saopštava policija šta je uzrok tragedije. Ono što su oni rekli je da je nakon tragedije koja se dogodila, dakle da su kod dečaka koji je sam pozvao policiju, kod njega su pronašli 2 pištolja i 4 molotovljeva koktela. Kako su objasnili, dečak je uzeo pištolj od svog oca. Juče je preveden i dečakov otac i njemu je određeno zadržavanje do 48 sati. Ispred škole gde se tragedija dogodila, tokom celog dana okupljaju se građani, dolaze i prosvetni radnici iz drugih škola. Videli smo i osnovce i srednjoškolce, na licima mnogih primetna je tuga, videli smo i suze i ono što se tamo čuje je samo tišina. Oni donose cveće, pale sveće, donose plišene igračke i na taj način se opraštaju od onih koji su nastradali u jučerašnjoj tragediji. Ispred Ministarstva prosvete danas su se okupili i pojedini prosvetari, tačnije forum beogradskih gimnazija. Oni traže ostavku ministra. Pojedini sindikati su najavili i da sutra neće da održe nastavu. Tačnije, kako su rekli, nastavnici i učitelji će ići u školu, ali neće držati nastavu. I ono što je nekako glavna poruka prosvetnih radnika jeste ta da oni traže
traže da se prosvetni sistem u Srbiji, dakle, promeni, probudi, da je ovo na neki način opomena ovo sve što se dogodilo i da je neophodna zaštita i đacima i nastavnicima. Hvala ti, Jelena. S najnovim informacijama uživo iz Beograda javila se naša Jelena Mirković. Tragedija u Beogradu otvorila i aktualizirala niz pitanja, pa tako i ono o sigurnosti u školama. Koliko su sigurne škole u Hrvatskoj i jesu li naoružani zaštitari rješenje za nasilje? Stručnjaci kažu, temelj svega ipak je obrazovanje i dostupna pomoć, a ne pretvaranje škola u vojarne. Zvono za nastavu je zazvonilo. U 8 ujutro ove srednjoškolce na ulazu u školu dočekao je portir. Nama je ulaz u školu, dakle porta, zajednički ulaz u školu i dom, pokrivena 24 sata dnevno i naši portiri imaju obavezu svaku osobu koju ne prepoznaje, a poznaju sve učenike škole i doma, odnosno moraju se predstaviti, kazati gdje idu i tako dalje, ukoliko im se učini nešto sumnjivo, tada ih ne puštaju u ustanovu. A u onim školama koje u svom sastavu nemaju dom, sigurnosni nadzor obavljaju čistačica ili domar. Mi nemamo na neki način razrađen taj naš sustav sigurnosti koji bi zapravo mogli svi bolje napraviti. Naravno, nakon ovako tragičnog događaja da svi o tome razmišljamo. O zaključavanju škola, o uvođenju tih istih kartica ili pinova. Slučaj u Beogradu otvorio je mnoga pitanja i u Hrvatskoj. Jesu li naše škole sigurne? Tko i kako u njih može ući? Kriminalist Svrtila smatra ključno je pozabaviti se odgojno-obrazovnim problemom prije negoli sigurnosnim. Bilo bi štetno, kako neki predlažu, od školi napraviti vojarne i uvesti, između ostalog, naoružane zaštitare. Ko što je bio ovaj slučaj u Beogradu, i taj zaštitar vjerojatno ne bi mogao u tu sekundu napraviti ništa. Na kraju krajeva, ukoliko je napadač osoba koja je u toj školi, ona u tu školu može ući, stavit će pištolj u torbu i proći, jer se ne radi provjera. Znači, to bi sad iziskivalo da opet se postave metal detektori na ulazu u škole. Klinci nose, odnosno djeca nose olovke, nose šilila. Znači, to sve bi se registriralo na tim detektorima. Zatvoriti škole da budu nekakve oaze sigurnosti na način da će se ulaziti kroz detektor metala, da ćemo imati zaštitare, ne daj Bože, još i naoružane. Mislim da je loša poruka našim učenicima, psihološki bi izazvalo još veći problem. Stražar ispred škole naprosto je zastrašujuće, meni zastrašujuće kao pomisao. A doživjeti to, neko, recimo, ne razmišljam u tome smjeru i ne smatram to najbolje. A ni roditeljima nije svejedno. Mislim da treba psihologa u školi. U našoj školi nema psihologa. Ali se treba možda razmisliti o nekakvim zaštitarima i ljudima koji bi nekako osiguravali. Više nego portiri i čistači. Da, to definitivno. Oni imaju svojih drugih posla, ja mislim, u školi, a ne ove. Ne mogu biti za takve stvari odgovorni. Pa brine se, ja mislim da sve roditelje brine sigurnost. Nikad ne znaš, evo što se prelomi djetetu u glavi. U ministarstvu se zbog toga formira radna skupina koja bi trebala analizirati dosadašnje situacije i okruženje, te donijeti korake koji bi razinu zaštite podigli na stepenicu više. Teško je braniti i sprečavati nešto ako se zbiva unutar učenika, jer oni su tu, svaki dan ulaze u školu, svi ih poznaju, svi ih znaju, nego upravo uočavanje da se nešto sa psihom djeteta zbiva je ključ priče. Detektori metala, šta mislite koliko bi trajalo da djeca u jednoj školi od 600 do 700 učenika uđu počnu nastavu u 8 sati ujutro. Važno je da briga za mentalno zdravlje ne ostane samo floskula, već se pretoči u stvarnu brigu i pomoć. Nikolina Matošević, N1, Zagreb. Nakon slučaja u Beogradu puno je pitanja na koja se traže odgovori. Kako je moguće da je ovako malo dijete imalo pristup oružju? Jesu li djeca pod sve većim pritiskom zbog odličnih ocjena? Jesu li predmet zadirkivanja vršnjaka? Kako se s tim nose i kolika je uloga roditelja u svemu tome? Odgovore je pokušala pronaći Mateja Klišanina. Roditelji u Hrvatskoj šokirani su tragedijom u susjedstvu, suosjećaju s obiteljima stradalih i sami su zabrinuti za budućnost svoje djece. I jako sam zabrinut i praktički
gledam sve što se događa oko nas. Nažalost, mi danas moramo sa djecom boraviti u zatvorenim parkovima. Djeca se više ne smiju igrati sama ispred zgrade, ispred kuće. Djeca su definitivno pod pritiskom. Društvo je totalno iskrivljeno. Iskrivljena je potpuno slika društva i mislim da sve vodi samo gore, nažalost. A roditelji očito su prenatrpani razno raznim životnim obvezama, brigama, tako da... Isto tvrde i učitelji koji se nerijetko susreću sa slučajevima vršnjačkog nasilja. No u ovoj zagrebačkoj školi, kažu, puno rade s djecom na prevenciji. Djeca jesu pod pritiskom, međutim te pritiscima ih moramo poučavati da se nauče nositi s tim pritiscima, kako školskima, tako danas sutra i sa radnim obavezama. Kako se recimo nositi s tim pritiscima, očekivanjima da moraju biti odlični učenici, na primjer? A tu je sad u problemu i naš nekakav upisni možda sustav u srednje škole. Moramo ih poučavati da je također i neuspjeh dio života i da se sve u životu može popraviti. U školi, kažu, imaju dovoljno psihologa i pedagoga, što drugdje često nije slučaj. Mi smo intenzivirali odobravanje zapošljavanja psihologa u školama u Hrvatskoj i mislim da negdje otprilike u zadnjih 6 mjeseci je to 100 novih psihologa. To nisu mali brojevi jer i neke škole čak i sada još uvijek imaju raspisane natječaje jer jednostavno psihologa na tržištu rada nema. Psihologinja u Poliklinici za zaštitu djece grada Zagreba upozorava i na odgovornost medija u izvještavanju. Važno je ne stavljati senzacionalističke naslove, ne pretjerivati u izvještavanju, čuvati identitet žrtava i svih sudionika koji su pogođeni ovom tragedijom. Jer, nažalost, ako preplavimo medije i na neadekvatan način se izvještava, to, nažalost, može biti poticaj i za, ne daj Bože, slične ponavljanja ovakvih događaja. S djecom treba provoditi vrijeme, naglašava, ali i razgovarati pa i o događajima poput ovog u Srbiji i objasniti im da je ovakvo ponašanje neprihvatljivo. Djecu treba učiti suosjećanju, kaže. Nažalost, u modernom vremenu ja od mnogih roditelja čujem ja moje dijete odgledam da pomogne drugima, a njemu niko neće pomoći kad treba. I onda ja griješim i mene pitaju je li ja griješim. Ne. Ako odgledamo djecu da nemaju vještine empatije, onda je rizik da se slični ovakvi događaji ponove jako veliki. Ono je manji rizik, poručuje, ako suosjećanju uči od najranije životne dobi. Djecu treba razumjeti i pomoći im, kaže, i društvo, ali prvenstveno roditelji. Mateja Klišanin, N1 Zagreb. Putem Zooma uključujemo bivšu ministricu obrazovanja Blaženku Divjak. Dobar večer i hvala što ste mi se pridružili. Dobar večer i vama. Gospođo Divjak, evo, tragedija je otvorila niz pitanja. Što uopće znače sigurne škole i treba li ih pretvarati u mjesta sa zaštitarima i oružjem? Pa ja mislim da naše škole jesu uglavnom sigurne, visoka je razina sigurnosti i da nema smisla od škola raditi bunkere. Ne smijemo tu podleći panici jer onda se pitamo hoćemo li napraviti štićene koridore za put od škole do kuće i obrnuto ili staviti stražare s oružjem na dječje igrališta. Mislim da to sigurno nije rješenje, a da takav pristup sa zaštitarima, kamerama i jako visokom razinom kontrole ne funkcionira, baš pokazuje primjer Sjedinjenih Američkih Država koje i dalje unutar svim tim mjera imaju veliki broj ovakvih užasnih situacija. Dakle, rješenje je da svi vodimo brigu o djeci i da vodimo brigu jedni i o drugima u smislu i razvoja empatije, što smo sada već slušali, i preuzimanja odgovornosti. Da. Tako da se programi prevencije nasilja stalno provode, znači oni stalno moraju biti aktualne. Evo sad imamo akcijski plan za prevenciju nasilja koji smo donijeli 2020. godine, kako se on provodi? Jesu li te mjere u funkciji? Jesmo li osigurali sredstva iz državnog proračuna da se on u školama i u zajednici općenito provodi? Zatim svi moramo razumjeti što znači nenasilno rješavanje sukoba i u javnom prostoru govoriti na taj način, a ne netrpeljivost, mržnja ili javno prozivanje koje onda vodi prema nasilju. Mediji, dakle, izvještavanje o ovom događaju, ja mislim da je s previše detalja,
sa užasnim slikama, a ako pogledate kako djeca na to reagiraju na društvenim mrežama, to postoji jedna razina kopiranja od strane vršnjaka ovakvih negativnih, užasnih stvari. To, o tome treba razgovarati s djecom i o tome treba voditi računa kad se izvještava. I naravno, zabraniti oružje gotovo u potpunosti. Ja ne vidim razloga da osim službenih osoba bilo tko ima oružje, a naravno onda i ako se ima oružje bez dozvole, onda to treba strogo kažnjavati. Mislim da tu trebamo stvarno biti vrlo odlični. Da, stalno se priča o psiholozima, doduše nemaju oni naravno čarobni štapić, bitno je cijelo društvo, ali koliko je djeci dostupna evo stručna pomoć iz vašeg iskustva? Gledajte, škole, nemaju sve škole psihologe, ali ja mislim da je teško očekivati da će svaka škola imati psihologa, prvo zato jer na tržištu nema dovoljno. Druga stvar, jer mi imamo jako puno malih škola. Mi imamo više od 50 matičnih škola s manje od 50 učenika. 300 škola s manje od 150 učenika. Dakle, tu teško baš možete u svakoj toj maloj školi zaposliti psihologa, ali što se može? Može se, što je i u akcijskom planu predviđeno, vršteni su mobilni timovi na razini osnivača koji mogu pokriti 2-3 škole tako da su 2 dana u jednoj školi, 3 dana u drugoj i obrnuto. Tako da mi moramo naći neke fleksibilne načine kako ćemo to raditi i naravno ne sve svaliti na školu. Puno treba raditi s roditeljima i tu opet apeliram i na medije da se zapravo promovira jedno odgovorno roditeljstvo koje učeniku, djetetu postavlja i granice, ali roditelj nikad ne smije dići ruke od djeteta kako god mu teško bilo. I još jedan aspekt o kojem se možda i nedovoljno razgovara. S jedne strane imamo poplavu odlikaša u Hrvatskoj, s druge strane imamo pritisak na djecu za petice jer je teško upisati željenu školu. Je li to ispravan put? Takvo ocjenjivanje, takvi upisi koji kasnije rezultiraju takvim pritiscima? Da, opet, tu nema laganog puta i laganog rješenja. Dakle, sustavno treba raditi, razvijati kriterijsko ocjenjivanje, vrednovanje, da učitelji to mogu raditi. Zato njima treba i edukacije, budimo iskreni, nije to jednostavno. S druge strane, vrlo jasna poruka roditeljima o čemu se smije razgovarati, a gdje je ono granica preko koje se ne prelazi ako je to pritisak na učitelja vezano uz ocjene. Jer to ima, dakle, osim što je šteta jer ne smije se zapravo učitelje kao službene osobe na taj način pritiskati, isto tako se šteti i djeci s previsokim zahtjevima i previsokim očekivanjima umjesto da se zapravo cijela ta situacija postavi da, dakle, svi ćemo imati što raditi jer nažalost radne snage nema. Znači, nije to u prvom planu da neće biti posla, a i treba jasno reći djeci da mogu biti kreativni u različitim poslovima, a roditelji ne smiju svoje neke frustracije ili ambicije koje nisu ispunili zapravo preslikavati na djecu. I tu se mora biti jasno i to recimo na roditeljskim sastancima i preko medije na svaki drugi način i svaki roditelj za sebe se mora to posvijestiti. Gospođo Divjak, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Medicinske sestre, tehničari i nezdravstveno osoblje danas su nastavili seriju mini prosvjeda. Danas se prosvjedovalo pred KBC-om Sestre Milosrdnice, pred općim bolnicama Varaždin i Karlovac, te pred specijalnom bolnicom Krapinske Toplice. Prosvjedne akcije organizacije Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i tehničara i Samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi organiziraju se do 11. svibnja od 11 sati do 11 sati i 30 minuta. Nezadovoljstvo je uzrokovano nejednakim povećanjima koeficijenata u zdravstvenom sustavu nakon što je vlada prošlog tjedna uredbom povećala koeficijent liječnicima za 10%. Mi smo naravno za to da se liječnicima digne plaća jer su plaće male, ali automatski samim time se trebaju dizati plaće svima drugima u tom istom sustavu. Ono što nam je ponuđeno 3 do 5%, to je
sramotno, jer to je na kraju krajeva nije nikakvo povećanje plaće, to je samo vraćanje onog što nam je vlada SDP-a 2013. godine uzela, dakle to bi nam se sad vratilo. Ukoliko ima sredstava u sustavu za bilo koga od nas u zdravstvu, onda treba biti za sve. Od 8. do 19. svibnja sveučilišta će stupiti u takozvani bijeli štrajk. Oni će, kažu, dolaziti na radno mjesto, raditi druge poslove, ali odgoditi sve radnje u prvostupanjskim predmetima, osim u hitnim predmetima. Na godinu na sudove stigne 1,3 milijuna novih predmeta. O svemu se, i to upirući prst u izvršnu vlast, oglasio i Vrhovni sud. Suci ne odustaju od štrajka, kaže sudac Bitanga, koji to zove mjere upozorenja. Žele veće plaće. Većina sudaca odlično radi svoj posao, kaže, stalno se školuju. Recimo u drugoj polovini svog radnog staža, spomenut ću samo Općinski građanski sud u Zagrebu, gdje je više od 60% kadra u dobi između 55 i 65 godina, imale plaću recimo između 11 i 13 tisuća kuna. To je doista neprimjereno po nama. Svjesni smo problema plaća, ponavlja ministar Malenica, zato smo i pokrenuli izmjene zakona. Nama je fokus bio na pravosudne dužnosnicima prvog stupnja, znamo da tu najviši dio posla se održava i odražava upravo na prvom stupnju. I tako da, evo, mi smo zakon uputili u hitnu proceduru. Nemaju se suci što buniti, pa pregovori će se nastaviti, potvrdit će i stari ministar Bošnjaković. Ja mislim da je to vrlo pristojna ponuda. Od 500 i nešto eura da se na prvom stupnju povećavaju plaće, to nije malo, sigurno. Ma nije jedini problem hrvatskog pravosuđa niska plaća, kaže oporba. Neovisnost dolazi i drugim putem. Neće neovisnost doći samo s visokim plaćama, iako je to jedan važan preduvjet. Potrebno je da sami suci vode računa o svojoj neovisnosti, o svom ugledu i o obavljanju svoje dužnosti. Hrvatsko pravosuđe je već i sada na koljenima. Ovo će ga dodatno unazaditi. Ali nisu krivi za to suci, u ovom slučaju nisu krivi suci, već vlada koju boli briga i koja je spremna dopustiti da sustav kolabira. Oglasio se i Vrhovni sud, našao je krivca. Prvenstveno Vrhovni sud Republike Hrvatske smatra da je za nastalu neželjenu situaciju pretežito odgovorna izvršna vlast svojom politikom nametanja sudbenoj vlasti brojnih bitnih, a nepovoljnih uvjeta života i rada. Suci samo gledaju druge, pa i oni hoće svoje, kaže još jedan pravnik, predsjednik. I opet će, ima poštenih sudaca, a ima i Bitangi. Plaće su sudačke malo niske, ali oni isto moraju biti svjesni da one ne mogu radikalno rast, što suci vjerojatno ne očekuju. Oni očekuju da se izjednači i sad dolazimo do ključne stvari s doktorima, kojima je očito popušteno. Doktorima, dakle, medicinskom osoblju najvišeg edukacijskog ranga, a to su liječnice i liječnici, je vlada popustila, je braca, mislim, voda pušta i na druge ustave, i na druge rupe, i na druge buže. I sad će i drugi tražiti isto, vlast je o tome trebala razmišljati, kaže Milanović, osjetljiva su to pitanja u društvu koje je i sastavljeno uglavnom samo od pitanja. Ranko Stojanac, N1, Zagreb. Vidjeli smo nova packa predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića izvršnoj vlasti. Kažu s Vrhovnog suda da sudbenoj vlasti nameće brojne nepovoljne uvjete života i rada. Mi idemo do Jelene Bokun. Jelena, doista oštro priopćenje stiglo je s Vrhovnog suda. Kažu da nakon proteka više od 30 godina od donošenja Ustava načelo podjele vlasti nije provedeno. Tako je, Nina, ni ovoga puta Vrhovni sud, odnosno predsjednik Radovan Dobronić, nisu se suzdržavali od kritika. Direktno su optužili izvršnu vlast za taj nepovoljne uvjete života i rada sudaca. Kao što si spomenula, oni zapravo kažu da se Vrhovni sud, odnosno sudbena vlast, nakon 30 godina od donošenja Ustava zapravo nema položaj kakav bi trebala, dakle, imati Ustavom zajamčen, nego da se smatra kao pripadak, tako kažu, Ministarstva pravosuđa, odnosno kažu da su u odnosu koji je poluovisan o ministarstvu
gospodarstvu, pa onda samim time i o izvršnoj vlasti. Kažu i svjedočili smo to već i ranije, oni su se i priopćenjima i na različite načine, da kažu između ostalog i u Hrvatskom saboru i hrvatskoj javnosti, obraćali su se i upozoravali na ove probleme o kojima se sada intenzivno govori zapravo proteklih nekoliko tjedana. Govorili su o tom imenovanju vještaka, između ostalog o sigurnosnim provjerama, o plaćama, naravno, to je ipak glavna tema zadnjih tjedana, ali kažu potpuno su se oglušili oni koji donose odluke, potpuno su se oglušili na sve što su s Vrhovnog suda poručili, a oni kažu da jedino način na koji sugerira Vrhovni sud može pružiti nekakvo kratkoročno, a onda i dugoročno rješenje za suce. Kažu jedini zakon koji je zapravo dosad donesen, koji je negdje sucima omogućio priznavanje njihovog položaja, je zakon iz 1999. koji se upravo bavi plaćama sudaca, ali s obzirom da je tada propuštena biti uvrštena i ta indeksacija, plaće sudaca, kažu, od tada do danas zapravo se nisu gotovo ništa promijenile. Znamo da je to ono što Udruga hrvatskih sudaca čitavo vrijeme ističe. Radna skupina već nekoliko tjedana bezuspješno zasjeda i za sljedeći tjedan ministar Malenica rekao da će ponovno sjesti i ponovno razgovarati o tim ključnim pitanjima, ali Vrhovni sud upozorava da se sve to skupa ne može svesti na puku sindikalizaciju, na sindikalne pregovore, da se treba uzeti, dakle, u obzir šira slika i da se trebaju razumjeti svi problemi koje trpe, kroz koje prolaze, prije svega, kažu suci prvog stupnja, koji imaju veliku odgovornost, jako puno zadaća, a očito, kažu, materijalna prava nisu u skladu s time. Također s Vrhovnog suda kažu da postoje i druge opcije osim ovog prosvjeda koji je, odnosno bijelog štrajka koji je sada najavljen, kako bi mogli zapravo stvoriti određeni pritisak na izvršnu vlast da ih se sasluša, da se promijene te loše stvari, ti loši uvjeti. Dakle, oni očito ostavljaju i dalje prostora za nekakav manevar. Kao što sam rekla, ministar Malenica je najavio da sljedeći tjedan ponovno se sastaje radna skupina, dakle tu će biti i predstavnici ministarstva kao i udruge hrvatskih sudaca. Očito se ministar nada da će se stvar i dalje riješiti. On je danas kratko se obratio medijima neposredno prije sjednice vlade i zapravo je rekao da misli da je ponuda koju je vlada dala, odnosno koju je ministarstvo dalo, da je poprilično dobra, da kad se sve zbroji da bi suci prvog stupnja dobili 513 eura veću plaću i kaže da smatra da je to poštena ponuda. Znamo da su suci, odnosno Udruga hrvatskih sudaca za suce prvog stupnja tražili su puno veću povišicu. Oni traže čak 1300 eura neto više jer kažu apsolutno nije u redu da njihove plaće budu manje one savjetnika na Vrhovnom sudu. S druge strane, javili su se već tada s Vrhovnog suda, rekli da su plaće njihovih savjetnika između 2000 do 2500, odnosno 2600 eura i to ovisi naravno o različitim kriterijima. Kako će se ovo skupa završiti, već sada znamo, eto, najavljen je taj bijeli štrajk i Vrhovni sud još jednom je skrenuo pažnju na kraju svog priopćenja i molio suce zapravo da se suzdrže tijekom tog dvotjednog razdoblja i da prije svega imaju na umu interes svojih stranaka kako nitko ne bi bio dodatno, odnosno nepotrebno oštećen. Svakako pratimo i dalje kako će se ovo razvijati, hoće li premijer opet kao jedini koji može riješiti stvar, dakle nevezano za ministre, tako se do sad pokazalo, sjesti za stol i skupini po skupini odobravati ono što žele. Tebi hvala Jelena, za sada bila je ovo Jelena Bokun. Saborski odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav odbio jutro s većinom glasova oporbeni prijedlog da je raspravljao o izbornom zakonodavstvu. Prihvativši bez rasprave prigovor HDZ-ove Marije Jelkovac kako odbor o tome nije ovlašten raspravljati. Jelkovac je u prigovoru, pozivajući se na Poslovnik Sabora, navela kako odbor nije ovlašten raspravljati ni odlučivati o prijedlogu trećine oporbenih članova odbora, jer su u djelokrugu odbora isključivo točke koje se nalaze na dnevnom redu sjednice Sabora. Tvrdi da prijedlog, kako ga je formulirala oporba, nije u skladu sa saborskim poslovnikom, da je načelan i nije podoban za postupanje odbora. I evo danas je HDZ pokazao da zaista krade i izbora. I da su se odlučili na Šeks wrestling metodu krojenja izbornih jedinica u maloj kuhnici Andreja Plenkovića, gdje četvero ljudi od njega izabranih kroj izborne jedinice po kojima će građani ići na izbore. I nisu dopustili da se na Odboru za Ustav provede niti rasprava. U povijesti hrvatskog parlamentarizma od uvođenja demokracije 90. na ovamo, to nije zabilježeno. Ovako ponašanje je više primjereno nekim nedemokratskim režimima Srednje Azije
ili Afrike nego Hrvatskoj. U tim zaključcima koji su danas trebali doći na dnevni red, mi ne bismo glasali i ne bi raspravljali zapravo nikakvom meritumu stvari. Mi bismo raspravljali onih 5 zaključaka koje je 10 oporbenih klubova iznjedrilo. To je jedno. E sad, kad pogledamo situaciju, mi na dnevnom redu već imamo 7 zakonskih prijedloga od strane oporbenih klubova, a vezano za izbore i vezano za izborne jedinice. Dakle, oni su svoje prijedloge napravili, a sada traže od vlade da kad vlada treba napraviti svoj prijedlog, da u radnoj skupini omjer mora biti pola oni, pola vladajući, što zapravo nije u redu. Jel? Gdje su oni onda zvali vladu kad su oni radili svoje prijedloge? Potraga za dvojicom nestalih umaških ribara od jutros je nastavljena. Obrađuju se 2 područja pretraživanja. U potrazi sudjeluju 2 brodice Pulske ručke kapetanije koje pretražuju lokaciju gdje je zadnji put lociran mobitel nestalih ribara. Prekjučer ujutro te brodovi obalne straže i riječke lučke kapetanije koje pretražuju područje južno od te lokacije. Sinoć je na ekosonderu policijskog broda uočeno nešto što bi moglo biti na dnu mora na toj poziciji koja se trenutno i pretražuje na dubini od više od 27 metara, a tu je zadnji put lociran mobitel nestalih ribara 10 milja od Novigrada. Ondje su i ronioci specijalne policije iz Pule i Istarske županije. To vam je pozicija, prvobitna pozicija na kojem je lociran zadnji put mobitel. To je bilo znači prekjučer ujutro oko 6:28. To vam je cirka 10 milja, bi ja rekla, Treso Novigrada, 10,5 milja. Kažem, ne znamo šta je dole, ne mogu vam potvrditi, jer sonar, znate kako to izgleda, nešto može biti, a ne mora biti, tako da ne bih htjela špekulirati. Nakon 10 godina od podizanja optužnice stigla je nepravomoćna presuda u aferi Bankomat. Josip Rotega i ostali nepravomoćno su oslobođeni od optužbe. Istraga je pokrenuta krajem 2009. a optužnica je potvrđena u veljači 2013. Nakon što je prethodno u 2 navrata vraćena tužiteljstvu na doradu, optužene se stavljalo na teret da su od 2005. do 2009. oštetili HPB za 240 milijuna kuna jer su davali, odnosno primali, visokorizične kredite koji nisu vraćeni banci. Josipa Protegu, Marija Kirinića i Ivana Sladonju tereti se i da su dodatno oštetili 26 milijuna kuna zbog isplate menadžerskih bonusa, od čega su međusobno navodno podijelili više od 13 milijuna kuna. Taj novac su, tvrdi se u optužnici, isplaćivali temeljem lažno prikazane dobiti u poslovanju. A Agencija za zaštitu podataka izrekla je kaznu Agenciji za naplatu potraživanja B2 Kapital. Zbog curenja podataka kažnjeni su sa 2,2 milijuna eura. Riječ je o mogućem počinjenju kaznenog djela, što je u nadležnosti Ministarstva unutarnjih poslova, koje će provesti kriminalističko istraživanje. Podsjetimo, iz Agencije B2 Kapital, koja se bavi naplatom dugova, izašli su podaci više od 77 tisuća fizičkih osoba koji sadržavaju ime, prezime, OIB, datum rođenja, adresu stanovanja, naziv i OIB poslodavca, dugovanje prema B2 Kapitalu, iznos glavnice te iznos zateznih kamata, kao i, što je posebno sporno, broj mobitela i osobni e-mail. Za željezničku nesreću koja se dogodila 9. rujna 2022. godine na pruzi Okučani-Novska kriv je strojovođa putničkog vlaka koji je prošao kroz 2 crvena signala te se zabio u teretni vlak, pri čemu je poginuo on i još 2 osobe, utvrdilo je tužiteljstvo. Prema istrazi, strojovođa je prošao pored 2 znaka stoj te izbjegao automatsko zaustavljanje nakon prolaska kroz crveni signal jer je namjerno ručno aktivirao prekidač. Sindikat strojovođa Hrvatske ranije ustvrdio, suprotno tvrdnjama HŽ-a, da je za željezničku nesreću u kojoj su poginule 3 osobe, a njih 11 ozlijeđeno, kriva neispravna i nefunkcionalna signalizacija između kolodvora Okučani i Novska. Ko je poslao dronove na Kremlj još se ne zna. Moskva je objavila kako je to bezuspješan pokušaj atentata na Vladimira Putina, a Ukrajina je zanijekala odgovornost za taj napad. Rusija je tijekom noći poslala dronove i projektile na niz gradova u Ukrajini, a neki su pogodili sveučilišni kampus u Odesi. Zelenski je pak uvjeren u uspjeh protuofenzive.
Dan nakon napada dronovima iz Moskve stižu slike na kojima se vidi crni znak na krovu palače na Kremlju, ali i predsjednika Putina u radu s ministrom gospodarstva. Glasnogovornik Kremlja za napade je optužio Kijev i SAD. Хорошо знаем, что решение о таких действиях, о таких терактах принимается не в Киеве, а именно в Вашингтоне. А Киев уже исполняет то, что ему говорят делать. Собственно, мы знаем, что зачастую даже сами цели определяет не Киев, а их определяют в Вашингтоне и потом доводят эти цели до Киева с тем, чтобы Киев исполнял. Путин за vrijeme napada nije bio u Moskvi, pa su brojni analitičari ismijali tvrdnju da je napad bio pokušaj atentata na ruskog predsjednika. Putin super, njemu nikada ničeg ne grozi. I Kijev je zanijekao bilo kakvu umiješanost u taj incident koji su Rusi proglasili terorističkim napadom. It could be a symbolic strike into the heart of Moscow to demonstrate that basically no part of European Russia is safe from a Ukrainian attack. Neki smatraju da iza napada stoji Rusija koja na taj način želi okriviti Ukrajinu. Isto tako moguće je da ni Kijev ni Moskva nisu za napad odgovorni. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski posjetio je Haag gdje je sjedište Međunarodnog kaznenog suda. Poručio je da Putin mora biti izveden pred lice pravde. We all want to see different Vladimir here. In the Hague, the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law. Zelenski je poručio da je Rusija demoralizirana na bojištu, te vjeruje u uspjeh planirane ukrajinske protuofenzive za preuzimanje kontrole nad okupiranim područjima. Tina Kosor-Giljević, N1. Još su samo dva dana preostala do velikog događaja za Britance. Nakon 70 godina u subotu će biti okrunjen novi kralj Charles III. Mi odlazimo uživo u London do Igora Bobića. Igore, je li sve spremno za subotu? Kako će izgledati ceremonija? Pomalo se zadnji detalji dovršavaju i ovdje nad malo ispred Buckinghamske palače. Puno je radnika, puno je različitih vozila, tribine su već postavljene. Tu će visoki uzvanici pratiti cijelu ceremoniju koja će biti u Westminsterskoj opatiji, a poslije i pojavljivanje samog kralja i kraljice ovdje na balkonu Buckinghamske palače. Mnoštvo je ljudi već ovdje, što Britanaca, što turista iz drugih zemalja. Mnogi su stigli već prije nekoliko dana i praktički kampiraju ovdje unatoč niskim temperaturama po noći pa i kišnim uvjetima. Znate kako je vrijeme u Londonu. U svakom slučaju razgovarali smo s nekima od tih ljudi. Zaista zanimljive su odgovore da li zašto su došli ovdje i kakva su uopće njihova očekivanja od novoga kralja. Svi smatraju da se radi o zapravo povijesnom trenutku, ne samo inače zbog same krunidbe, nego što je to prva krunidba u 70 godina. Znamo da je kraljica Elizabeta II. Bila 70 godina na tronu. Ona je najdugovječnija britanska vladarica, čak dulje od Viktorija. Mislim da Louis XIV. Je jedini dulje bio na tronu od nje. Evo što kažu oni koji ovdje već danima kampiraju i čekaju svečanost u subotu, o kojoj ću nešto kasnije reći više. I'm just a princess. I don't know. I'm maiden and I tore it apart. But you surely know who will become the queen and who will become the king formally in 2 days. What do you think about it? No, I'm over the moon. I've been here since Monday and I fully support King Charles and Queen Camilla. You know, we're one of the lucky countries that have got a royal family, and I would hate to lose that. I came over for the coronation. I did. I mean, I flew all the way from the United States. I've followed the royal family for many years, and I'm thrilled that Charles, finally, after 70 years, he's going to be king. Many here are saying that maybe it's time for the president, not the king. What do you think about it? You have one, yeah? Oh, well, you know what? I'm not a British citizen, so I really can't say this.
it's none of my business. I like it the way it is. I have the best of both worlds. I have president in my country, monarchs in this country. You are already celebrating. I am celebrating, yes, because ultimately it's a once in a lifetime opportunity. I have been here for 2 days. I self-discharged from hospital yesterday so I could be here. And I have been here now overnight and today, and I will be here right the way through to the end. Truthfully, I don't believe anybody could fit the shoes of the late Queen Elizabeth. He will try, he will do a good job, but I don't truthfully believe anybody whatsoever could fit the shoes of Queen Elizabeth. Evo, čuli smo što kažu oni koji već danima kampiraju i čekaju samu svečanost u subotu. Doduše i ovih dana ima se što za vidjeti, ali u noćnim satima iza ponoći, tijekom noći i jutra ovdje traju probe za tu veliku svečanu procesiju koja će krenuti iz Buckinghamske palače negdje oko 10:20 po ovdašnjem vremenu, znači po našem vremenu u 11:20. Naš specijalni program počinje u 11 sati i to ćemo pratiti od toga trenutka. Proći će od ovuda preko Dmala, udaljenost je 2,1 km sve do Westminsterske opatije. U dijamantnoj koči će ići, modernoj koči iz 2014. godine, kralj Charles III i kraljica supruga Kamila, koja će nakon krunidbe postati samo kraljica Kamila. Kada dođu u Westminstersku opatiju u podne, svečanost trajaće 2 sata, sam čin krunidbe podijeljen u nekoliko dijelova i glazbeni program je unutra, uzvanika ondje nešto više od 2000, puno manje od krunidbe Elizabete II. 1953. Ondje ih je bilo preko 8000 i inače ovu svečanost žele učiniti skromnijom nego što je to bio slučaj. Među tim uzvanicima bit će oko 100 šefova država i vlada, pa i hrvatski predsjednik Zoran Milanović. U svakom slučaju, trošak cijele ove ceremonije, to je ono o čemu se razgovara u Velikoj Britaniji, jedno istraživanje pokazalo da čak 51% građana je protiv toga da država plati sve ovo, a to se vodi kao državni događaj, za razliku recimo od kraljevskih vjenčanja koje uplaća sama kraljevska obitelj. Jedno drugo istraživanje, za razliku od ovih ljudi koji ovdje kampiraju, pokazuje da ima puno mladih koji ne podržavaju monarhiju. Ukupan taj neki skor prema istraživanju YouGov za BBC pokazuje da 58% podržava monarhiju, a 26% Britanaca je da se bira šef države. Međutim, kada se raščlani to, onda više od četvrtine mladih od 18 do 24 ne zanima kraljevska obitelj, njih 30% nije za to da opstane monarhija. Zanimljiva je još jedna stvar, 45% ukupno gledajući građana misli da Charles ne razumije narod, a samo 36% ne razumije narod, pa su valjda zbog toga i prestolonasljednik princ od Walesa, William i Kate Middleton, njegova supruga, danas slučajno zabasali u Soho, u jedan pub gdje su se pozdravili s građanima, kažu komentatori, valjda da pokažu da su i oni obični, uoči te vožnje s skupocjenim kočijama, nazad se vraćaju u ovoj procesiji koju sam spomenuo, kralj i kraljica u zlatnoj kočiji, staroj 260 godina i prilično vrijednoj. Za tu istu kočiju je kraljica Elizabeta II. Rekla prilikom svoje krunidbe 1953. da je to bila jedna neugodna vožnja, doduše ona se duplo dulje, odnosno više vozila, kraća je sada ruta nego što je to bio slučaj ona. Onda, u svakom slučaju, kad se radi o trošku, procjena je između 55 i 115 milijuna eura da bi sve koštalo. Većinom ide novac za osiguranje. Ovdje su velike sigurnosne mjere, neprestano nadlijeću helikopteri grad, bit će ih samo 3 na dan svečanosti, a još su spremni nekoliko poletjeti, bude li potrebe, čak i mlazni avioni, ne oni koji će preletjeti ovdje
čeka da budu kralj i kraljica na balkonu Buckinghamske palače posle svečanosti, nego specijalni koji mogu protuteroristički djelovati. Ta razina sigurnosti je zbog ovih visokih dužnosnika koje sam spomenuo, ali bio jedan incident prije neki dan, je muškarac bacio čahure, sačmarice u krug Buckinghamske palače, policija morala izvesti jednu kontroliranu eksploziju, najavljaju su i prosvjedi organizacije Republika koji ne žele kralja, nego žele da Velika Britanija postane republika i misli policija da bi među njima mogli biti infiltrirani oni koji bi pokušali učiniti nešto nažao, zato koriste sva moguća sredstva uz ove koje sam spomenuo, bit će tu i prepoznavanje lica, to je nešto što je ono sada zadnji krik mode, koristi naravno i umjetnu inteligenciju da bi se svaki pokušaj nekakvog incidenta spriječio i pokušaj da netko tko ne bi trebao se približi kralju koji je to postao naravno smrću svoje majke, ali tek od ove krunidbe u subotu to će biti i formalno slučaj nakon što ponese prvo onu krunu kralja Edvarda, a potom ju zamijeni običnom s kojom će se i pojaviti ovdje na balkonu Buckinghamske palače u poslijepodnevnim satima u subotu. Sve to naravno pratimo u našem programu, u svim izdanjima i emisijama, a u samu subotu počevši od 11 sati. Hvala ti, Igore, na ovim detaljnim informacijama. Iz Londona, Igor Bobić. U nastavku tjedna temperature će prelaziti 25, no vrlo brzo vraćaju se ponovno kiše i pljuskovi. Sve detalje ima meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Proljeće će idućih sati pokazati svoju sunčaniju, svoju topliju stranu. Temperature će na mjestima u nastavku tjedna prelaziti i brojku 25. Dobra vijest je da se stabiliziraju atmosferske prilike. Kako sa sjeverozapada jača greben anticiklone? U stabilnim okolnostima prevladavat ćemo, odnosno bit ćemo i tijekom nadolazeće noći. Duž obale Jadrana će stoga biti dakle pretežno vedro u trošnosti tek na mjestima uz manju ili eventualno umjerenu na oblaku. I sutra će isto tako na kontinentu biti onog lokalnog dnevnog razvoja na oblake i to poneprije na području Slavonije, ali u većini predjela barem dijelom sunčano. Ujutro može biti doduše na mjestima pojave magle. Što se obale Jadrana tiče, od jutra ćemo sunca imati uistinu izobilju, na moru vjetar ujutro bura, a onda poslije podne umjerenim intenzitetom puhaće sjeverozapadnjak i jugozapadnjak, dok će unutrašnjosti od jutra biti mirno, upravo to će i pogodovati ovoj magli. Utjecat će to i na temperaturne vrijednosti koje će unutrašnjosti tijekom nadolazeće noći i jutra biti od 6 do 11. Na moru će vrijednosti biti uglavnom od 11 do 16. Što se onih sutrašnjih maksimalaca tiče, uglavnom u rasponu od 19 pa do 24. Još malo toplije, bit će u nastavku tjedna, kao što sam rekla, temperature bi na mjestima mogle i prijeći brojku 25, no ono što ovdje vidimo da prema kraju tjedna, osobito početkom idućeg tjedna, ponovno imamo sve nestabilnije prilike, ponovno sve češću pojavu što kiše, što pljuskova. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje je pred nama niz nekoliko suncem bogatih dana, toplih, a onda vidimo i ovdje krajem tjedna, od nedjelje, osobito početkom novog tjedna, ulazimo, čini se, ponovno u nestabilnije razdoblje. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Ostanite uz naš program, ostanite uz naš portal. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.